Pozdrav! Želim vam predstaviti električnu njihaljku Lumi koja je namijenjena za bebe od rođenja do 9 kg. Lumi je električna njihaljka koja vaše dijete ljulja u stranu lijevo-desno, takav pokret podsjeća na prirodno kretanje djeteta u majčinom trbuhu te smiruje dijete za spavanje kao da je u naručju roditelja. Lumi ima sigurnosni pojas u 5 točaka koji možete regulirati na 2 razine. Ima širok pojas za prepone te mekan jastuk koji povećava komfort djetetu. Sigurna sam da će vašoj bebi biti zanimljiv luk sa plišanim igračkama koje potiču maštu djeteta. A kako bi vaše dijete lakše zaspalo, u njihaljku je ugrađeno 12 ugodnih melodija. Ova njihaljka ističe se primjenom Bluetooth tehnologije, tako da vašem djetetu možete puštati njegovu omiljenu glazbu iz telefona. Njezina kretnja može se podesiti na 5 brzina, a tajmer možete podesiti na 8, 15 i 30 minuta, također ga možete isključiti kako bi se njihaljka neprestano ljuljala. Lumi ima laganu konstrukciju, tako da ju lako možete prenositi iz jedne prostorije u drugu. Ako želite saznati više informacija ili isprobati njihaljku Lumi, možete nas posjetiti u našim trgovinama Babyland Westgate, Split i Varaždin. Ukoliko vam se svidio ovaj video, možete se pretplatiti na naš YouTube kanal i pratiti nas putem društvenih mreža, te nam se javiti sa prijedlozima koji bi od proizvoda željeli vidjeti u nekoj od naših sljedećih prezentacija.